Mislava je jasno da će se teško voditi reforme ako građani nemaju povjerenja u vodeće političare Banskih dvora. Reci nam, je li premijer izgubio potporu? Premijer, taj medeni mjesec, onih 70% potpore, očekivano počeo je padati i logično je da će padati dalje samo je pitanje hoće li se to zaustaviti ili kao što se sjećamo kod Jadranke tisuće 2010. kada je izbacila Ivu Nadara sa 70% samo se srušila na nekih 30%. Ono što je svakako važno, svakom predsjedniku vlade važno je da iznad 50% ima potpore jer može provoditi reforme. Zoran Milanović u ovom trenutku ima 64% potpore. Njemu vjeruje najveći dio njegovih birača, ali zanimljivo je 45% HDZ-ovih birača. Ono što ovaj mjesec donosi je po prvi puta jedan od najloših rezultata predsjednika Josipovića izgleda ogromnih 78%, ali čini se da priča o Zampu je okrznula predsjednika. Možda ćemo tek u sljedećim mjesecima vidjeti što i na koji način se to odražava na njegov rating. Jadranka Kosor na niski 25%, samo 65% HDZ-ovaca podupire nju, a kad pogledamo zapravo tu listu političara. Predsjednik Josipović je prvi, premijer Milanović je drugi. Treći i četvrti političari su, kažu populisti, Dragutin Lesar i Ivan Grubišić sa 60 i 59 posto. Predsjednik Sabora na 46 posto. Ruža Tomašić 42 posto. Ivan Jakovčić 32 posto. Regionalac Vladimir trideset 31 posto. Sa po 29 posto na su tih nacionalnih političara Radimir Čačić i Silvano Hrelja. Nakon, evo, 95 dana, svi oni su zapravo gotovo novi na tim funkcijama. A kada je sve krenulo nizbrdo i koje su stranke pale, možemo reći, u očima građana, a tko je profitirao? Kad su dobili izbore, uvijek kreće sve nizbrdo. Jer nisu to odluke koje će biti popularne, koje će ljudima pljeskati. Naravno, i bit će zanimljivo pratiti rejtinge dviju najvažnijih političkih stranaka što se tiče... Što se tiče SDP-a 32,7 završavaju Ožujak, Hrvatska demokratska zajednica 16,7. Ono što je svakako važno, ovo je vrlo nizak rezultat hadezea ali i kod SDP-a prvi put od kolova započeli su padati. Sada su na 33%, ali još uvijek velika prednost koju ta stranka ima. S druge pak strane, Hrvatska demokratska zajednica je na jednom od najnižih rezultata kojega je imala na političkoj sceni. Takako važni su i ostale stranke koje su u Hrvatskom saboru, u Hrvatskom parlamentu. Treća stranka već se stabilizirala, su laboristi Dragutina Lesara sa 7,1% i od izbora rastu, ali od kolova zapadaju narodnjaci Radimira Čačića. Ovaj mjesec završavaju sa 3,9%. Zanimljivo međunarodnjacima, biračima te stranke, Radimir Čačić će šesta je osoba po popularnosti ispred njega. Su i predsjednici, i premijeri, čak i Dragutin Lesar. Ivan Grubišić je sa 3,9% posto jedna od respektabilnih opcija. HSS na 3,5% s novim predsjednikom. HSP Ruža Tomašić 3,4%. Na 3,2% regionalna stranka HDSSB, ali jako uporište imaju. U Slavoniji ne ostale stranke čine dvanaest jedan posto i neodlučnih 11,5%. posto nema nekih dramatičnih promjena što se tiče SDP-a. HDZ je sad vjerojatno pogođen ovim unutarstranačkim izborima i na političkom sudnu